su ta uvjerenja otprilike, to su kao ti unutrašnji glasovi. Ako si do sad trpjela, šta imaš sad? Recimo da ideš, eto, već sam, ne znam, izdržala toliko, mogu i toliko, šta ću ja sad, šta ja dalje mogu? Najčešće pričamo, sad kad govorim, najviše mislim na nasilje nad ženama unutar porodice ili partnerstva, gdje se događa upravo to da žena potpuno izgubi u stvari vjeru da može bilo šta drugo i da je zakasnila. Ta uvjerenja da su krive ili da su krivi oni koji su žrtve nasilja su stvarno jezive i samo opterećuju, otežavaju čitav proces oporavka, i zato je opet važno da se radi na edukaciji, stvarno na toj senzibilizaciji ljudi koji rade sa žrtvama.